knjigom rekorda. Tamo dolaze blesavi rekordi. Ovo je službena trka pri Svjetskoj federaciji za trčanje. Registrirana je u svjetskoj organizaciji. Ovaj rezultat što ću postići službeno će se priznati u svijetu ovako. Do sada nijedan organizator utrke nije organizirao trku na 208 katova. Najviše što je neki organizator organizirao, to je bilo na 180 katova i je Chicago. A ovdje sam ja organizirao tu trku na 208 katova. Znači, to će biti najviše istrčanih katova u svijetu, jedan, to će biti najbolji rezultat u svijetu po dva, onda sam osuđen da budem svjetski rekord 3 i tako dalje, to je to. Jesi? Je, gore je. A tek se pavljaš, a? Tamo, evo. Je, i sad snimanje. Je uključeno. E, nije sam startao. Startaj, može to sve snimati usput, nije to problem. Dobro. Vi reste kad se pripravi. Samo malo polako još. Evo, odite korak nazad, samo malo. Znači, prvu uspon idem, ako je ono što trebam, onda važim. Ako sam išao prebrzo ili presporo, to se poništava i onda tek onda počinje trka. Dogovore. E, odavde, tako, bravo. 3, 4, start! Prebrzo je. Preko 3 minute prednosti imali, pa nisam to ni nekako radio.